Dobrodošli u 348. emisiju Školska liga. U sportskom društvu Kombat centra Zagreb i Hrvatskog paratekvando saveza u organizaciji tekvando kluba osoba s invaliditetom Kukivon Zagreb održan je drugi Infodom paratekvando Open. Kriterijsko natjecanje Hrvatskog paratekvando saveza za ostvarenje bodovne norme za nastup na Europskom prvenstvu, koje će se krajem mjeseca ožujka održati u Poreču. Na turniru je bilo 50 natjecatelja i 13 klubova iz Hrvatske, Slovačke i Italije. Tekvando klub osoba s invaliditetom Kukivon Zagreb osnovan je sa svrhom razvitka unaprjeđenja tekvando sporta osoba s invaliditetom, kao dopuna medicinskim terapijama, te potpora u uključivanju osoba s invaliditetom u svakodnevni život. Cilj kluba je da kroz sport, razonodu i rekreaciju osobama s invaliditetom kao i osobama s teškoćama u razvoju pridonese poboljšanju općeg stanja organizma, uključivanje u društvenu zajednicu kao i samopotvrđivanja u društvu te povećanja fizičkih i intelektualnih mogućnosti. Velika zasluga za ovu veličanstvenu i zahtjevnu sportsku manifestaciju pripada gospodinu Kristijanu, koji je zajedno sa svojim suradnicima osigurao natjecateljima odlične i kvalitetne uvjete za nastup na tatamiju, a to su prepoznali roditelji i gledatelji, koji su u velikom broju posjetili Kombat centar Zagreb. Pa evo, poželio bih dobrodošlicu svima koji su došli ponovo u Kombat centar. Tekvando klub osoba s invaliditetom po drugi puta organizira natjecanje, ali Second Infodom para tekvando Open. Ovog puta je došlo nešto više natjecatelja za razliku od prvog puta, znači nekakvih 50-ak natjecatelja, 40-ak i nešto u formama i oko 10-ak u borbama, što će biti neki demo fajtovi, ali i u samim borbama ne. Kao i prvog puta, tekvando klub osoba s invaliditetom Kukivon Zagreb je dobio tu čast da bude kriterijsko natjecanje za ostvarenje bodovne norme za odlazak na Europsko prvenstvo koje će se održati u Poreču 31.3. ove godine. Evo, velika nam je čast da ponovo ponavljamo povijest i da je ovako veliki odaziv, s tim što ove godine smo dobili pored Slovaka koji su nam ponovo došli, koji su već prijatelji kluba, dobili smo i prijatelji iz Italije koji su došli evo, da se zajedno s nama natječu. Evo, moramo posebno spomenuti i goste iz Italije. Kako je došlo do komunikacije s Talijanima, s njima? I recite nešto o tom. Pa evo, i prvi put su oni pratili, ali nisu bili sigurno što je. Nismo bili uspostavili kontakt. Ovog puta smo uspostavili kontakt i odlučili su se doći sa dvojicom svojih natjecatelja, obzirom da sam hodao po većim natjecanjima, već sam viđao te dečke, ali veliko mi je zadovoljstvo evo, da su se pojavili. Zadnji put sam i vidio Bariju na Europskom prvenstvu, ali drago mi je da su došli evo i kod nas na naše domaće natjecanje. Eto, veličanstvena je slika ovdje iz Kombat centra, natjecatelji itekako zainteresirani, gledatelji, odnosno roditelji, podržavaju natjecatelje svoju djecu, lijepa slika iz Kombat centra. Pa je, lijepa je slika uvijek kada je u pitanju bilo kakav sport za osobe s invaliditetom, ali bilo koji općenito sport, ali ovog trenutka jel u paratekvondovu drago mi je, kao što sam i prvi puta govorio, da svaki put raste sve više i više, znači sada sve više i više prepoznaju i taj sport i naše natjecanje i veliko mi je zadovoljstvo da su se odazvali u ovom broju i ja se nadam da ćemo tako i nastaviti. Evo, Infodom turnir je drugi puta već po redu se održava. Kriterijski turnir je Hrvatskog paratekvando saveza za ostvarenje bodovne norme za nastup na Europskom prvenstvu i na Europskom klubskom prvenstvu koji će se održati u Poreču krajem trećeg mjeseca, odnosno početkom četvrtog mjeseca. Eto, mi vam čestitamo u mladoj povijesti Hrvatskog paratekvando saveza da je vaš savez dobio jedno veliko evropsko natjecanje. Hvala vam lijepo. Malo smo iznenađeni, došlo je to sve na brzinu. Ovo je paraolimpijska godina i zato je bilo nužno organizirati natjecanje u paratekvandovu evropsko prije olimpijade, jer to će biti zapravo uz Europsko klubsko prvenstvo zadnje izlučno natjecanje na kojem će natjecatelji još uvijek loviti bodove za nastup na paraolimpijadi. Tako da ima jednu još dodatnu težinu. Drugi Infodom paratekvando Open bio je kvalifikacijski turnir za prvenstvo Europe, koje će se krajem mjeseca ožujka održati u Poreču.
Ovo je prvo natjecanje ove godine, još postoje dva ili tri natjecanja koje će biti također kriterijska natjecanja za ostvarenje bodovne norme za odlazak na europsko prvenstvo. Ali meni je osobno velika čast, jel, prvi smo ove godine koji smo organizirali natjecanje i zahvalan sam Hrvatskom paratekvondo savezu i Hrvatskom paralimpijskom odboru koji je odobrio to da naše natjecanje bude kriterijsko i takvog tipa, zato je odaziv i dobar i veliki i veliko mi je zadovoljstvo. Hrvatska paratekvando reprezentacija nastavlja svoj veliki pohod po europskim natjecanjima i turnirima, pa je tako i Open u Londonu bio uspješan za naše predstavnike, koji su uspješno i dostojno prezentirali Hrvatsku. Na British Openu u sklopu paratekvando reprezentacije Hrvatske nastupili su i članovi tekvando kluba osoba s invaliditetom Kukivon, i to s velikim uspjehom. Pa da, to je bilo jedno savršeno iskustvo od 4 dana gdje je mlada jedna ekipica od 7 natjecatelja napravila čudo, ali ja bih izdvojio svoje dečke koji su iz kluba Silvija Kezele i Leona Škravana koji su stvarno napravili vrhunski rezultat. Leon je bio prvi u kategoriji, Silvija je bio treći u velikoj kategoriji, jedine dva koje su ispred njega su bili Englezi koji su bili prvak svijeta i prvak Europe, tako da sam izrazito bio zadovoljan. Nedavno smo se zapravo vratili iz Londona gdje je prvi puta nastupila mlada selekcija. To su natjecatelji bili mahom do 18 godina. Nastupili smo sa 7 natjecatelja i osvojili smo 7 medalja. 2 zlata, 2 srebra i 3 bronce. I u ukupnom plasmanu od para timova smo bili prvi, a u sveukupnom plasmanu, s obzirom da je bilo natjecanje na kojem je bio i tekvando, smo bili treći od sveukupno 18 timova, što je jako dobar rezultat. Eto, jedno veliko iskustvo za vas trenere, za natjecatelje, za reprezentativce i članove Hrvatskog paratekvando saveza, ali niste imali samo sportski dio, bio i program turistički, što ste još doživjeli tamo u Londonu? Dobro, zapravo uvijek planiramo kada se negdje ide da se i vidi to mjesto u koje se ode, tako da 2 dana je zapravo bilo uz te pripreme slobodno za razgledavanje malo Londona i mislim da je to bilo jedno prekrasno iskustvo jer većina tih natjecatelja još nisu uopće bili izvan Hrvatske i to je nešto što će ostati jedna uspomena, ja mislim, do kraja života. Mlada Pumse paratekvando selekcija nastupila je sa 7 natjecatelja u 6 disciplina. U ukupnom poretku tekvando i paratekvando timova Hrvatska selekcija osvojila je 7 medalja i 3. mjesto u ekipnom plasmanu. Leon Škravan je potvrdio svoju veliku kvalitetu i iz Londona se vratio sa zlatnom medaljom. Na 2. Infodom Openu također je osvojio zlatnu medalju. Čestitamo Leonu na vrhunskim sportskim rezultatima. Pa bio sam u Londonu na natjecanju British Open. Bilo je odlično. Bodove koje sam dobio bili su jako odlični. Napredovao sam, vježbao sam svaki dan skoro, čak i vikendima, kad sam imao slobodnog vremena i prek praznika i spremao sam se za London. Pa nam reci malo općenito kako je bilo tamo natjecanje, taj turnir i što znači za tebe općenito taj nastup u Londonu? Pa, natjecanje je bilo stvarno savršeno, odlično. London ko grad, kod London je ko grad. U Engleskoj bio jako lijep, prvi put da sam bio tamo. Uživali smo, vidio sam nešto. Ste imali uz natjecanje, ste imali što organizirano od programa nekakvog turističkog? Jesmo. Vidjeli smo puno znanstvenih znamenitosti, povijesnih i to je to. Evo, na još jednom Openu si ovdje, na Infodom Paratekvando Openu, kako ga ti doživljavaš i malo reci o ovom drugom Openu. Pa, doživljavam ga kao svoj klub, jel? Jel ipak je to tvoj klub? Da, ipak je to moj klub. Održava, jel? Osjećam se savršeno. Došlo je dosta natjecatelja, evo, prvi put su došli gosti iz Italije. Da, prvi put. Jako sam sretan zbog toga. Evo, uskoro za nešto manje od 2 mjeseca još jedno veliko natjecanje. Paratekvando prvenstvo Europe, kako se pripremaš za to? Evo, ovaj turnir je kvalifikacijski, mogućnost da osvojiš bodove za taj veliki turnir, odnosno natjecanje europsko. Da, znači spremam se svaki dan, čak i vikendima.
Znači, danas će završiti natjecanje, sutra opet na treninge, na trenize, jel? I čekamo treći mjesec Europsko prvenstvo i da vidimo što će se desiti. U Londonu je bio i Silvio, koji je u kategoriji 520M U30 u jakoj konkurenciji pokazao veliku kvalitetu i osvojio odlično treće mjesto i brončanu medalju. Ja sam Silvio Kezele, treniram u para taekwondo klubu Kukivon Zagreb. I reci nam, evo, nedavno si došao s jednog velikog prvenstva, gdje je to bilo i kako je bilo to tamo? Došao sam sa međunarodnog natjecanja u Londonu i tamo sam osvojio treće mjesto. Na tom natjecanju je bila velika konkurencija. U tvojoj kategoriji su bili evropski i svjetski prvaci. Tako je. Bili su ispred mene evropski i svjetski prvak, a iza mene na drugom, trećem mjestu je bio također još jedan crni pojas. I kako si ti doživio to prvenstvo? Zaista u Londonu velika smotra para taekwondoa. Kako si ti doživio to? Pa mogu reći samo najbolje, stvarno je neopisiv osjećaj uopće biti u reprezentaciji i mogu reći samo riječi hvale za trenere bez kojih to ne bi bilo moguće. I posebno bih htio istaknuti pokojnog trenera Vladu Požežanca, koji je to sve i napravio. Koji je pokrenuo uopće tu ideju, koji je osnovao Hrvatski paratekvando savez. I vješam mu slava i hvala pokojnom duši. A što se tiče samog Londona, neopisiv osjećaj je biti treći negdje gdje su svi Britanci jedini ti Hrvat. To je zaista nešto predivno. Što za tebe znači taj veliki uspjeh u smislu daljnjeg bavljenja para taekwondo? Dobar poticaj za dalje, jer ja smatram da ako sam tamo negdje u Engleskoj, u jednom Londonu bio treći, da mogu još bolje i još dalje i da mogu samo bolje i ništa gore. Glavni organizator drugog Infodom para taekwondo Opena bio je taekwondo klub osoba s invaliditetom Kukivon Zagreb, koji u svojoj kratkoj povijesti ima niz osvojenih velikih turnira i natjecanja. A posebno izdvajamo zlatnu medalju na Europskom prvenstvu Leona Škravana u Plovdivu. Klub odlično surađuje s Hrvatskim para taekwondo savezom, te zajedno razvijaju taekwondo sport osoba s invaliditetom, kao dopuna medicinskim terapijama, te potpora u uključivanju osoba s invaliditetom u svakodnevni život. Postojanje je od 2016. godine negdje od 9. mjeseca, polako smo se razvijali, krenuli to prvi sa jednim članom, pa je sve s vremenom raslo, danas postoji nekih 10 tih članova, od toga 5 aktivno vježbaju natjecateljski, 2 su praktično reprezentativci, što je velika stvar, jer nedavno smo, evo, prije nekakva 2 mjeseca i u svoju dvoranu dobili, gdje smo počeli raditi samostalno, evo, polako, ali sigurno. Eto, imate mladi klub s velikim rezultatima, bili ste nedavno, odnosno prošle godine, na prvenstvu Europe para taekwondo, prvenstvu Europe u Bariju, u Londonu, imate već velika iskustva. Pa je, velika su iskustva, mislim, naši natjecatelji se već dosta dugo od 2016. natječu, neki od G turnira koji su uvijek bili uspješni i uvijek su donijeli medalje doma, a istaknuo bi, jel, 2018. taj Plovdiv Bugarsku, gdje smo čak i dobili evropskog prvaka, Antalija 5. mjesto, Bari 5. mjesto, ali to su sve vrhunski uspjesi obzirom da se radi o osobama koje su ispod 18 godina. Tako da izrazito sam zadovoljan, velika je karijera pred njima, naravno treba raditi i idemo dalje. Kad govorimo o radu, zahtjevno je raditi u para taekwondou, ali eto, vi ulažete u sebe, treneri ulažu u sebe, vi ste upisali i seminar za trenere, itekako ulažete u sebe kako bi vaši natjecatelji, vaši članovi imali što kvalitetniji trenerski pristup.
Pa naravno, uvijek krećem nekako od uvijek od sebe da treba čovjek ulagati najviše u sebe da bi mogao napredovati, ali na taj način i natjecatelje koji imamo i djecu i osobe koje treniraju kod nas. Da, nedavno sam upisao na učilištu za trenera tekvondoa, odnosno para tekvondoa, iznimno sam sretan, to mi je bila dugo vremena želja, ali obzirom da radim svoj posao i popodne se brinem o klubu i o trenizima i o svemu, nisam prije imao vremena, ali evo sada je došlo i to na red i zaista sam zadovoljan što kroz neki godinu dana, ako bude sve kak spada, jel, ću moći konačno s njima zajedno na tatami stati, trenirati i raditi s njima. Na drugi Infodom Para Taekwondo Open došli su gosti iz Italije, koji su ovaj turnir prepoznali kao vrhunsko para taekwondo natjecanje i odličan izbor za nastup svojih natjecatelja. I like this gym and this competition. First time that come in Zagreb for para taekwondo, a very good atmosphere. I like this tournament because I have two athletes, Paralympic athletes, and this competition is very good. My club have 50 student athletes and 3 para taekwondo athletes and go in many competition in Europe. Velike zasluge za organizaciju ovog veličanstvenog sportskog turnira pripadaju kompaniji Infodom, koja je prepoznala ovo natjecanje kao vrhunski sportski događaj. Naravno, naša tvrtka Infodom niz godina podržava sportska takmičenja. Ovo je jedno od zadnjih gdje smo prepoznali vrijednost kako bi mladi ljudi rasli ne samo na fizičkom polju, nego i na jednom mentalnom i na duhovnom. Ovo je izuzetan turnir, oduševljena sam borbenošću, predanošću mladih takmičara i onih malo starijih koji zaista daju cijeli svoj život u ovo što rade. Impresionirana sam. Evo, vidimo da su zaista natjecatelji jako zainteresirani da izađu na tatami i da pokažu gledateljima koji su se okupili u većem broju, da pokažu sve ono što treniraju tijekom godine i kako vole taekwondo. Izuzetno mi je drago prepoznati tu energiju kod svih takmičara, a pogotovo kod njihovih kolega iz tima koji ih bodre i koji čekaju svoj red. Vjerujem da im je to naporno, ali srčani su i borbeni, fenomenalno. Evo, moje emocije su jako uzburkane i puna sam emocija. Evo. Apsolutno, posebno nas raduje i predstojeće europsko prvenstvo koje će se održati u Hrvatskoj ove godine i naravno bit ćemo tu kao i uvijek do sada, kao potpora. Drugi Infodom Open bio je prvi nastup za Stipu Barića, koji je bio itekako uspješan, jer je Stipe osvojio zlatnu medalju. I zlatna medalja mu je veliki motiv za daljnje bavljenje para taekwondom. Znači, ovo je naš Stipe Barić. Dara. On je član taekwondo kluba osoba s invaliditetom Orihom. Nosioci plavog pojasa. Tako ovo je prvo natjecanje na kojem je nastupio sada u taekwondou. Tako je. I osvojio je zlatnu medalju. Da. I njegov nastup je bio jako dobar, treneri su jako zadovoljni. Tako je. I Stipe će nam najvjerojatnije uspjeti osvojiti dovoljno bodova na kriterijskim turnirima da nastupi na europskom prvenstvu. Tako je. Koje će se održati u Poreču 31.3. Jel tako, Stipe? Da. Jesi ti sretan, Stipe? Da. Jako? Da, jako. Ajde malo mahni tamo, kak si sretan. Tamo okay. Malo mašemo. Dobro. Svoje veliko prijateljstvo i druženje u sportu i na tatamiju nastavljaju dva velika čovjeka, branitelji i suborci, koji ne propuštaju ovakva sportska događanja. Ja sam se počeo baviti prije jedno pola godine taekwondom. Povod mi bio prvo moje dijete, Nina Malinović, koja je osvojila isto medalju evropske, na evropskom prvenstvu u Bariju prošle godine. I drugo stvari, znači što sam bio i prije sportaš, samo me potaklo to da dam povod ovoj djeci i samom sebi isto da se bavim sportom i dalje, da moral podignem samo i to, znači i sebi i drugoj djeci, da se sportom treba baviti sve više i zbog zdravlja i zbog samog sebe i da
sport je uvijek u sebi i drugom oko nas, svi u nas, zdravom tijelu, zdrav duh, ono što bi rekli. Moj kolega je isto kao 100% ratni vojni invalid, isto je bio prije rata sportaš, prije nego što je i nastradao. Pa evo i njega želim uključiti u ovaj sport, pa i njega isto pokušavam da nekako da se bavi ovim sportom i radi zdravlja i radi samoga sebe, pa i on isto nešto evo da isto kaže o da. Pa evo, ja bih kratko rekao da mi je jako interesantan ovaj sport. Znači, prije nego što sam bio ranjen i nastradao, vježbao sam i ja neke porlačke vještine davno i ostalo mi je to, u meni je ostala taj duh, jel? I sad me ovo privuklo, s tim da vidim da i mladi puno druže se kroz to. Jednostavno je to drugi život nego onaj u krevetu i u onoj sobi. I to je to što me privuklo. I da podržim prijatelja, normalno, i njegovu čer. Mladi Karlovčanin Matija Pahanić nastupio je na turniru i ostvario još jedan odličan rezultat. Osvojio je drugo mjesto i srebrnu medalju u konkurenciji 7 natjecatelja. Time je ujedno potvrdio sjajnu formu i odličan rezultat iz Londona, gdje je nedavno osvojio drugo mjesto kao član mlade selekcije Hrvatske. Evo, nalazimo se na Infodomu turniru kojeg pravi gospodin Kristijan Škravan. Njemu veliko hvala na ovom prekrasnom turniru gdje ima jako puno klubova. Također bi se htjeli zahvaliti pokornom Vladi Požežancu koji se krenuo sa tom paratekvadom, također i gospođi Martini Peranović, našoj dragoj izbornici koja je ujedno i naša i snaga, ljubav i ponos. Do sada je Matija nastupio u niz natjecanja, osvajao srebrne i brončane medalje. Sad smo bili na jednom velikom natjecanju u Londonu na otvorenom britanskom prvenstvu gdje je Matija osvojio srebrnu medalju u velikoj teškoj konkurenciji sa crnim visokim crvenim i visokim zelenim pojasom. Što se tiče paratekvadoa, to je jedna prekrasna stvar za djecu sa poteškoćama u razvoju. Naime, oni sama s time spoznaje da što se tiče njihovih i memorija i pojačanje i koncentracije, također i ovih elemenata socijalizacije je jako bitna u njihovom životu i stvarno nam je drago da ima ljudi koji su pokrenuli taj sport i da se ovoga može odazvati razno razna djeca sa razno raznim oblicima bolesti i da dokažu i pokažu koliko u biti ta djeca isto tako vrijede. Također što se tiče drugih stvari, Matija je napredovao iz dana u dan sve više i više. Krenuli smo laganim tempom, sada je osvajač medalja, osvajač je ljudskih srca, što je najbitnije za nas. I samo bi još jedan puta rekao u cijeloj toj priči hvala gospodinu pokornom Vladi Požežancu i hvala gospođi Martini Peranović koja i dalje se bori za taj paratekvado i što je cijelo vrijeme uz nas i kao roditeljima i kao druga majka. Lukas Čačković je prvak Hrvatske u kategoriji P50, koji je također bio u Londonu i osvojio zlatnu medalju. Pozdravljam sve gledatelje na televiziji. Ja sam Lukas Čačković i dolazim iz Pisarovine. Sretan sam ovdje gdje jesam. Prije nekoliko tjedna sam bio u Londonu gdje sam osvojio prvo mjesto. I bio sam jako ponosan na sebe i ovdje danas. I želim pozdraviti i gledatelje i trenericu i trenera koji su omogućili da mogu otići na to natjecanje u London i ovdje gdje sam danas. Hvala im što su omogućili da mogu otići na natjecanja izvan Hrvatske. I kad sam bio u Londonu sam osvojio prvo mjesto i družili smo se, natjecali i to sve. I išli smo malo razgledavati tamo sve po Londonu, neka mjesta kao na primjer Big Ben, Veliko oko, Most veliki i tako još neke stvari.
gdje je bilo zanimljivo i super. Pa hvala još jedan put trenerici i treneru što su omogućili to natjecanje. Taekwondo klub Orion pravi je rasadnik mnogih dosadašnjih, aktualnih, ali i budućih prvaka, koji je nedavno usmjerio i svoje programe u para taekwondo i zbog toga je nastupio na drugom Infodom Openu. Ja sam Jelena Vukaz iz taekwondo kluba Orion iz Sesveta. Orion iza sebe ima vrhunske rezultate sa velikih svjetskih turnira. A evo ga, prije dvije godine nam se priključio i naš Marko, koji je para taekwondoaš, izrazio želju za natjecanjima, te smo evo stoga došli na ovaj drugi Infodom para taekwondo Open i oduševljeni smo atmosferom, opuštenom, prijateljskom i sigurno ćemo danas otići bogati za jedno prelijepo iskustvo. Pa sigurno jedno iskustvo, dosta je natjecatelja, međunarodni turnir i sigurno da će za vašeg natjecatelja itekako ovo značiti veći imperativ za bavljenje para taekwondom i u budućnosti. Tako je, Marko pokazuje veliku želju baš i interes i jako je uporan i trenira redovito, tako da ovo mu je samo jedan korak koji ga uvodi u ovaj svijet i sve što ga čeka. Kako ste se odlučili osnovati uz taekwondo klub i para taekwondo klub Sesvete, odnosno Orion? Pa iskreno, evo zbog Marka. Jedino zbog Marka, pošto djelujemo eto, u borbama i po taekwondo klub Orion i na sve smo strane stvarno. Da nije bilo Marka, vjerojatno ni ne bi ušli u to, ali evo, nije nam nimalo žao i sretni smo što možemo biti dio i te priče. Dakle, Europsko para taekwondo prvenstvo održat će se u Poreču 31. ožujka ove godine. Kao što smo već spomenuli, to je izlučno natjecanje gdje se još uvijek mogu loviti bodovi za nastup na paraolimpijadi. Znači, zadnje natjecanje prije europskih kvalifikacija. Očekuje se dosta velik broj natjecatelja. Čestitamo taekwondo klubu osoba s invaliditetom Kukivon Zagreb, gospodinu Kristijanu Škravanu i njegovim suradnicima na odličnoj organizaciji ove veličanstvene sportske priredbe, te svim sudionicima turnira na odličnoj prezentaciji taekwondoa s velikom željom da se ponovno sretnemo i sljedeće godine na trećem Infodom para taekwondo Openu 2021. godine. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada pozdrav od ekipe emisije Školska liga.